Iako Hrvatska nije ribarska velesila, ribarenje, pogotovo na Jadranu, oduvijek je bila važna privredna grana, pa tako i ovdje u Istri gdje je mnogima osiguralo egzistenciju. Upravo zato ovdje u Poreču organiziran je Međunarodni sajam ribarenja, 12. po redu Crawfish. Možda je upravo to bio razlog da je središte grada bilo gotovo potpuno prazno, a brojno se mnoštvo, sva ribarska elita, okupila oko trodnevne manifestacije u dvorani Žatika. Na samom događaju su prisutna 92 izlagača, predstavljaju 280 poznatih svjetskih brendova, od opreme, bimo rekli odjeće, što se tiče samog ribarskog sektora, gospodarskog ribolova, pa evo, kao što vidimo iza mene, malo nautičkog turizma, ribolovnog, sportskog ribolova i ribolova na moru. Iako je moderna ribolovna oprema danas više nalik na sofisticirane instrumente za svemirska istraživanja, još uvijek obveznu opremu svakog ribolovca čine i vesla. Pa vesla nam više služe kao jedno osiguranje u slučaju nekog nevremena, nevere na moru, to vam je kao, pomoćna guma u autu. Kažu nam, najbolja su ona drvena. Ova su ručno izrađena prema obiteljskoj tradiciji na Pelješcu. Moj djed se bavio time, pa je to prešlo na moga oca, sada na mene i na brata. Što se tiče proizvodnje, imamo jednu tokarilicu koja ugrubo prvo obradi drvo i onda se ostatak vesla isključivo ručno obrađuje. Uz vesla svaki ribar ima i mreže, no one se već odavno ne rade ručno. Rade se u Tajlandu, u Khon Kaenu i najveća tvornica na svijetu, 12.000 radnika. Ribari love puno manje nego prije, trude se za nečim novim, ali da se lovi manje, to je istina. Upravo zbog loših uvjeta ribarenja, kao idealan ribarski alat, učinila nam se vrša. Ono što je bitno, da vi dok spavate riba se lovi. Di ćeš bolje, znači vezano za Dalmaciju i naše navike, jel? Uz ostale alate i ribarske mreže, na Crawfishu je predstavljena i mreža ronilačkih centara. Pa Diving Network je osnovan za razvoj ronilačkog turizma Hrvatske s početnim modelom razvoja za Istarsku županiju, te umrežuje ronilačke centre u ovom trenutku Istre. Obzirom da brojne ronioce na Jadran privlači osim atraktivnih lokacija biljni i životinjski svijet, a ronjenje je jedina aktivnost gdje se riba doista može vidjeti u svom prirodnom okruženju. Osim u bazenu gdje su svi posjetitelji mogli besplatno zaroniti, ronilo se i u moru i to na natjecanju u podvodnom ribolovu za Kup Istre. Bilo je jako mutno jer bio je jak jugo. Donesli smo 2 brancina, 1 cipla, 2 vrane, 2 tabine, 1 kugara i 1 kavalu. U ribljim specijalitetima i dobrom vinu svi posjetitelji mogli su besplatno uživati u gastrozoni, u kojoj su izvrsnu hranu kuhali i vrhunski kuhari. Sva riba dolazi iz Jadranskog mora, ovdje svježe ulovljena, svježe dostavljena, tako da radimo sa vrhunskom namirnicom. Ribolov je vještina koju bi trebali poznavati svi pomorci, pa tako i kadeti pomorske škole, čiji je školski jedrenjak Kraljica mora uveličao događaj. Mi smo bili preksinoć na sidrištu ispred Malog Lošinja i bili su učenici na brodu i bogme su lovili lignje i bilo je uspješno. Uz Kraljicu mora Crawfish je podržala i Hrvatska ratna mornarica, čiji je ophodni brod obalne straže Hrvatska Kostenica oduševio ponajviše djecu. Trodnevni je događaj izvan turističke sezone obogatio istarsku svakodnevicu i okupio zaljubljenike u ribarenje i u more. Svaki dan sam na moru, doslovno svaki dan, da li pecam, pušćam, ako ne pecam onda ronim, tako da evo, obožavam, živim za to. Zbog lošeg vremena ribarske su koče ostale u kraju na vezu, a njihovi vlasnici guštali su na Crawfishu, tako da su zadovoljne ostale i ribe u moru i ribari.